TESI predstavlja aplikaciju MyTESI s kojom možete upravljati svojim TESI Cloud uređajem s bilo kojeg mjesta i bilo kada. Preuzmite MyTESI i registrirajte se u nekoliko jednostavnih koraka. Zatim jednostavno i intuitivno dodajte vaš prvi TESI Cloud uređaj. Nakon dodavanja, uređaj će se pojaviti na glavnom zaslonu. Sada možete upravljati svojim električnim panelnim konvektorom odabirom jednog od njegova tri načina rada – Eco, Comfort ili Sleep. Na taj način možete voditi računa o vašoj udobnosti i uštedi energije. Ako vaš konvektor ima našu funkciju pročišćavanja zraka AirSave, možete je jednostavno aktivirati iz izbornika. Koristite tjedni programator za postavljanje željene temperature grijanja za svaki dan u tjednu, osiguravajući dugoročno optimalnu potrošnju energije. Adaptivni start zahtjeva 96 sati samoučenja, nakon čega može odrediti vrijeme uključivanja konvektora na temelju vaših navika. Aktivirajte funkciju Otvoren prozor i konvektor će se automatski isključiti ako detektira nagli pad sobne temperature. Zaštita od smrzavanja uključit će konvektor ako sobna temperatura padne ispod 5 stupnjeva kako bi zaštitila prostoriju od smrzavanja. I još jedna sigurnosna značajka je zaštita od prevrtanja. Aplikacija će vas obavijestiti ako se konvektor nagne više 45 stupnjeva ili padne. Ako se to dogodi, sigurnosna funkcija će se aktivirati i vaš uređaj će se isključiti. Možete dodati nekoliko TESI uređaja, grupirati ih i njima upravljati na daljinu. Samo stvorite novu grupu i dodajte joj povezane uređaje. To će vam omogućiti da istovremeno kontrolirate nekoliko uređaja u različitim domovima ili u cijelim zgradama, poput hotela ili ureda. Koristite izbornik statistike za praćenje performansi vašeg konvektora i potrošnje energije u kilovat satima po danu, mjesecu ili godini kako biste osigurali energetsku učinkovitost. Saznajte više o aplikaciji MyTESI na tesi.hr.